Dobar dan, kako bi bilo da ja kandidiram za predsjednika Hrvatske? Ako ja kandidiram za predsjednika Hrvatske, mlad čovjek, prvo što zna, ja puštam posao ljudima koji to odmah na mom mjestu, recimo, kabinet da preuzima moje poslove. Ako vi mene birate, odmah kabinet ima slobodnu ruku. Ja predajem odmah za kabinet, to je moj jedini posao što trebam raditi. Inače samo da komentiram nešto, gledati kako ja se ponašam. I ja sam najprirodniji Hrvat svijeta. Ponašam se prirodno. I ako ne znaš nešto da pravim neke zadatke mi dajete od kabineta, ja ću to 100% napisati, to što treba napisati. I ja znam da ću pobijediti, bit će predsjednik Hrvatske sada. A šta fali? Šta fali? Pa ništa. To je Milanović, ja. Bog vam dao sreću, tako da ja znam da nemam tu, vaš svijet ne mogu se nekako staviti u sredinu i ne trebam, kao predsjednik Hrvatske, ja mislim, što prvo što treba znati je da sam ja kao predsjednik skroz nebitan što se tiče postignuće tome što ja mogu raditi, ali sa jačinom od kabineta mogu bi se nešto desiti da je od svog novca uložim u Hrvatsku, što tako da radim više za Hrvatsku i da me neke projekte objašnjuju i te projekte koje treba platiti, da je platim. Ja. Znači, oni koji misle da imam puno novaca, da moram biti predsjednika i kad se tiče koliko čovjeka najbolje zna, što znate mene najbolje kakav sam čovjek i ako se to sviđa, zašto ne, kažem koji jest, ja ću pobijediti tu rundu predsjednika i odmah dajem, zapamtite sada kabinet, vi imate otvorenu mogućnost, sve ću vam pružiti što hoćete i želim vam da vi reagirate umjesto mene i sa vladom Republike Hrvatske, ja sam nikog ništa zamijenio, oni su uvježbani, a što se tiče kabineta, ja bih htio da kabinet se meni javi i daje neke zadatke gdje se ja mogu nekako približno se pobližavati prema normalnom poslu događaja kabineta i želio bi da se kabinet javlja sam od sebe i da pravi i pripije da oni hoću predsjednika koji daje otvorene ruke njima i koji pusti na miru. Jedan predsjednik mora pustiti na miru i ne se puno, ne znam, kao prvo riječ predsjednik, ja bi to odmah sklonio. Ja nisam predsjednik, ja sam čovjek u Europi, u Europskoj uniji, ja bih želio da svako se razumije kao iz Europske unije, kao prvo, i da je to jedna zemlja koja živi europski narod i sve što se u Europi dešava, što se vanjske politike, ne bi se dao za vanjsku politiku, samo za europsku politiku i tu bi se kočio i u Europi bi možda još tražio tamo adrese za Europski parlament, pa email adrese i javio bi se isto njima i htio bi njima objasniti nešto što radi za neki show imati, neke ideje na engleskom ispričati i dobro. Mislim, to je dobro da kažem. Znate kako se zove? Ja se zovem Željko Mance i utvrkate, napišite preko pisma moje ime, godinu rođenja 82. u aprilu, živim u Berlinu i to zaista dosta
mi može tako bilo kako hoćete, samo trebate imena reći koje godište je i onda napismo križice, napišete ime, moje ime je Željko Mance i ja sam znači najmlađi predsjednik Hrvatske do sada i možda bi ja htio nešto da probam, zašto ne bi neki koji ima 30 godina, a koji je totalno spremit za socijalno društvo, zašto ne bi još neki mlađi bio predsjednik Hrvatske i zato otvoram se ova šansa pokazati njima da mladi ljudi jesu pametniji od stariji su uzlapli. Sa 70 godina vi ste previše sebično gledate svoj život i htio sam reći, nisam političar, ne bojim se kao političar, mogu biti bitan kao predsjednik, ja sam više influencer i ja ću se postu taj rad kako do sad radi i bit ću dosta spremniji i spretniji.